Stalni postav izložbe kulturne baštine nacionalnih manjina na području Baranje otvoren je nedavno u Domu kulture u Karancu. Mjesni odbor Karanac u suradnji sa mještanima Karanca odlučili su približiti bogatstvo kulturne baštine 3 nacionalne manjine, odnosno naroda koji su nekada živjeli u Karancu, Srbi, Mađari i Njemci. Izložba prikazuje bogatu kulturnu baštinu nacionalnih manjina prezentiranu kroz tradicionalne običaje, narodne nošnje, razglednice i slike iz etnoloških zbirki. U prikupljanju građe pomogle su mještani Karanca i udruge nacionalnih manjina koje djeluju na području Baranje, te su je opremili i na taj način prikazali svoju kulturnu baštinu i običaje. U Karanačkom domu kulture nalaze se 3 opremljene sobe sa eksponatima pripadnika srpske, njemačke i mađarske manjine. S obzirom da su Njemci nekada živjeli u puno većem broju na području Baranje, prikupljeni i donešeni su eksponati iz muzeja u Njemačkoj, te su opet nakon dugog niza godina vraćeni tamo gdje i pripadaju. Svjedočanstva u narodnim nošnjama, novinskim tekstovima o razvoju i aktivnostima etnosela Karanca, umjetničkim slikama te slikama svetaca samo su dio onoga što se nalazi u novootvorenom muzeju. Muzej se može posjetiti uz prethodnu najavu. Sačuvajte pisme bunjevačke, bivajte ih još puno godina, vaša igra